u ovotjednoj Kulturami pogledajte. Na koncertu koji su Ezerki i Sedam Osmina izveli u zgradi stare škole u Šenkovcu u općini Brdovec, teško se mogao naći dodatan milimetar prostora. Sastav je najprije pozdravljen u ime udruge Ivana Perkovca, a potom je gotovo sat i pol vremena publika uživala u makedonskoj glazbi. U danima Jelačića posjetitelji su mogli gledati interaktivnu predstavu Srce u bronci ili ti život bana Josipa Jelačića u 9 postaja i nešto malo više pjesama. Radi se o predstavi napravljenoj za turističku zajednicu grada Zaprešića povodom Dana grada. Brdovec 15. lipnja na spomendan Svetog Vida obilježava dan svoje općine i župe, koje je Sveti Vid zaštitnik. Tim povodom Ezerki i Sedam Osmina održali su još jedan svoj koncert. Isti je stvorio gužvu koja je kolaž poznatih makedonskih narodnih pjesama prihvatila srcem. Jako sam zadovoljna, ali znala sam da će to tako biti. Pa već smo po treći put ovdje. Imali smo i prije. I baš mi je zgodan ambijent i baš sam htjela ovom mjestu, zapravo Šenkovcu, Harmici i svim okolnim ovim mjestima, darovat koncert. Podržala nas je Zagrebačka županija, ali i HEP. Zbog toga što smo radili radionice, znači jedna komunikacija s publikom koja je uvek prisutna na svim koncertima Ezerki i Sedam Osmina. Vidjeli ste, ljudi zaplešu čak na kraju i oro i pjevaju čitavo vrijeme. Jednostavno jedna fina, onako, prijatna atmosfera, domaćinski, što bi se rekli, meraklijski. Koncert je održan u neuobičajenim uvjetima, ali sastav je stvorio doista pravo raspoloženje. To sam se malo vadio na uvjete, ali na kraju mislim da su uvjeti, svaki uvjeti su dobri ako su glazbenici motivirani i publika zainteresirana. Večeras smo dobili jednu super sinergiju i mislim da su svi odradili svoj dio posla, a ta vruća atmosfera je bila i od pomoći, a malo nam je, moram priznati, otežala dodatak. Ali prekrasne emocije, super pjesme, ljudi kao da su vježbali s nama, kao da smo bili na probu prije toga. Živim tu dugo, ali još uvijek mi u srcu ostala ona glazba, pjesma, makedonske starogradske pjesme, koje me jednostavno i potiču, čak i podsjećaju na puno dogodovštine dole i bilo mi je jako lijepo. Cure su bili prekrasne, ansambl je super, super, sve se lijepo čulo. Ezerki su u Brdovcu po treći put, ali raspoloženje je bilo možda najbolje do sad. Osjećaj su preplavili i udrugu Ivana Perkovca, koja je priredila sam događaj. Stara škola se tresla, ali ovaj put od glazbe, od pjesme, od pljeskanja, gotovo i od plesa, ali nismo imali mjesta. Eto, na naše gošće, žene s jezera ili Ezerke i glazbeni sastav Sedam Osmina koji su eto, uveličali ove dane općine i župe Svetoga Vida, ali uz 21. lipnja Svjetski dan glazbe. Upriličili smo u staroj školi, eto, na jednoj prijateljskoj, volonterskoj bazi ovu večer. Zaista posebno, posebna atmosfera, poseban, mogla bih reći, glazbeni sadržaj koji nije tako čest, koji ima svoje pratitelje, svoju publiku, svoje ljubitelje. I zaista prekrasno se evo i osobno osjećam, a i svim članovi udruge Ivana Perkovca. U nekoliko mandata sam bila u Zagrebačkoj županiji predsjednica koordinacije za ljudska prava. I tada sam smatrala da je potrebno uključiti nacionalne manjine, prije svega zato da do kršenja ljudskih prava ne bi došlo, zapravo da preveniramo sve one eventualne moguće situacije koje bi se mogle dogoditi u konfliktnim nekim pitanjima. To je izuzetno dobro krenulo. Mi smo tada imali nacionalnu manjinu bugarsku, makedonsku, albansku i ne znam, možda sam i nešto zaboravila, doduše bili su svi oni zastupljeni kojih ima u određenom postotku, bošnjačku koja je bila izuzetno aktivna.
I jedan od prvih nastupa ansambla Ezerki u ovome prostoru bilo je upravo u sklopu obilježavanja Dana Evrope koji je organiziralo Povjerenstvo za ljudska prava Zagrebačke županije. Zamolili smo gospođu Jasnu Horvat da evo udruge da se uključi udruga Ivana Perkovca. I to smo odradili upravo ovdje. Izuzetno mi je drago, izuzetno sam počašćena što to nije prekinuto, što je to išlo dalje i što se takav jedan nastup razvio u prijateljstvo. Nacionalne manjine važna su sastavnica u Zagrebačkoj županiji, a Ezerki i sedam osmina koji su ovog puta stigli u Šenkovec djeluju pod okriljem Hrvatsko-makedonskog društva. Dobre dojmove ostavili su i među članovima mjesnog odbora. Predivna još jedna večer u organizaciji naše udruge Ivan Perkovac i evo, stvarno smo sretni da smo imali tu čast i zadovoljstvo da su Ezerki sedam osmina nastupali u Šenkovcu, oni su stvarno svjetski poznati i evo, velika sreća i zadovoljstvo je danas biti u Šenkovcu i prisustvovati ovom koncertu. Konačno i sama se publika raspoložila, da im je lijepo pokazali su plesom i pjesmom. Ovo mi je prvi put da sam tu, kao prvo. Drago mi je što mogu prisustvovati ovakvom velikom događaju. Meni je bilo predivno. Zadnje tri pjesme mi se baš vidjelo, super je bilo. Koncertu su prisustvovali u Brdovcu već poznati Makedonci, ali pridružili su se i njihovi gosti iz Makedonije. Ezerki, nakon što su u Zaprišiću odgojili publiku i upoznali ju s makedonskom kulturom i glazbom, sad tako samo nastavljaju. U razgovoru s Tonijem Ganjtom, direktorom turističke zajednice grada Zaprešića, voditeljici Max teatra Marini Kostelac zadan je zadatak osmišljanja predstave o Banu Jelačiću. Glumcu zaposlenom u zagrebačkom kazalištu Lutaka, Saši Miletiću, predstava Srce u bronci ili ti život Bana Josipa Jelačića u 9 postaja i nešto malo više pjesama, bila je prilika da prvi put igra upravo ulogu Bana. Nisam ni sanjao da će mi se tako nešto dogoditi. Moram priznat, nedavno igram zapravo već 2 godine predsjednika Josipovića u Kerempuhu, u kazalištu Kerempuhu. Prije toga sam igrao jednom Isusa u Grležinim legendama. Eto i sad i Ban Jelačić, to su ovako neke povijesne ličnosti. A utjeloviti Bana Josipa Jelačića nije bilo teško u okruženju njegova pravog dvorca, posljednjeg počivališta i cijeloga kompleksa. Pridonijeli su i zvuci poezije koju je pisao sam Ban. Kao prvo, bio sam zaista impresioniran prostorom u koji sam došao, jer tu zapravo, mislim, Zaprešić ne poznam na taj način. Više ga poznajem po nekim automehaničarskim problemima koje sam tu rješavao. I tako da, igrao sam neke dječje predstave, ali ovaj Perivoj, mislim, dvori Bana Jelačića i sve, mislim, ti povijesni kako se to kaže, objekti, to, i taj park, mislim, sve me to na neki način, to je bilo već pola posla. Jeli, ulaska u ulogu. Onda jako mi je inspirativan bio glas kolege Mokrovića koji je snimio njegovu poeziju Bana Jelačića. I tako i priča sama. Saša Miletić o Banu nije znao gotovo ništa, stoga mu je upravo ova uloga bila prilika da sazna. Vrlo malo što je znao, bilo je ono u što je i većina upućena. Zaista sam puno saznao sada, u 3 dana priprema i kroz predstave same. Svako zapravo kroz predstavu, slušajući tekst, saznam još više.
Voditeljici Max Teatra palo je na pamet da predstava uključi šetnju cijelim kompleksom Novih Dvora. Prikazano je tako 9 njoj najzanimljivijih trenutaka iz života Bana Jelačića. Ana Tonković-Dolenčić, dramaturginja, nam je napravila znači cijelu dramaturški predložak prema tim uputama, prema tih 9 situacija njegova života. A ono što je inspiriralo, to je poezija, prekrasna poezija koju je Ban Josip Jelačić pisao, tako da na svakoj toj postaji naš glumac Sreten Mokrović, hrvatski kazališni filmski televizijski glumac, mam je u studiju Davora Roka znači te interpretirao te pjesme koje se znači koje publika čuje na zvučnicima, znači kao jedan audio zapis. Zato štujte konjanika, smijom biti jer je dika. Predstava je korodramska, što znači da je sve u pokretu i u situaciji napravljeno. Vodili smo se za time da je vrlo teško na otvorenom, znači ozvučiti glumce, i onda smo se u stvari odlučili na ovu vrstu kazališnog prikaza. I za Marinu Kostelac, hrvatsku kazališnu, televizijsku i filmsku glumicu, predstava Srce u bronci prva je prilika u kojoj obrađuje temu Bana Jelačića. Iako glumi duže od 30 godina, za nju je ovo jedno novo iskustvo. Ja sam glumica u zagrebačkom kazalištu Lutaka i imamo fantastičnu predstavu Zagrebački vremeplovci, u kojima znači isto pokazujemo povijest Zagreba. I tu se isto spominje Ban Josip Jelačić i znači tako da često glumimo tu predstavu, tako da bavimo se povijesnom tematikom. Predstava je izvedena 7 puta tijekom sva 3 dana Jelačića. U Max teatru su vrlo zadovoljni. Publika je zadovoljna, glumci su uježbali svoje uloge, tako da evo sve ide prema planu, lijepo je vrijeme. A lijepo vrijeme poslužilo je cijelog vikenda na sreću posjetitelja i gostiju koji su uživali u Novim Dvorima. Među mnogim aktivnostima priređenim u danima Jelačića, direktor turističke zajednice jednu ipak smatra malo posebnijom. Izdvojio bi svakako veliku interaktivnu hodajuću predstavu na otvorenom koja govori o životu Bana Jelačića, u organizaciji, odnosno produkciji Max teatra uz potporu turističke zajednice grada Zaprešića, u 9 postaja, jedno sat vremena kroz cijeli posjed. Sjajnu emociju su pružili tom predstavom i to je na tragu onoga što pokušavamo i napraviti, a to je moderno upravljati destinacijom, upravljati emocijama naših gostiju. Oni koji su sudjelovali u ovoj interaktivnoj predstavi na otvorenom uživali su u jednom sasvim drugačijem pogledu na Bana Jelačića i njegov posjed. Mnogi posjetitelji ostali su iznenađeni prostorom u kojem se sve zbivalo, a dobra organizacija i režija Marine Kostelac doživljaj je dovela gotovo do savršenstva. U nastavku donosimo. U već dobro poznatom okruženju knjižnice Ante Kovačića u Zaprešiću predstavljeno je ono najvažnije o zbirci Drage Zubaka, a poneka pjesma bila je i pročitana. Radi se o zbirci u digitalnom izdanju. Kulturno-umjetničko društvo Zgubidan održalo je Dan otvorenih vrata. Bila je to prilika i za druženje članova i roditelja koji su se prije nekoliko mjeseci napokon vratili svojim aktivnostima. U 17 godina koliko se održava humanitarna aukcija umjetnina Ivo Košir, za one u potrebi prikupljeno je oko 800.000 kuna. Posljednjih nekoliko godina iznos sredstava po aukciji u prosjeku se vrti oko 40.000 kuna. Duša na dlanu Drage Zubaka objavljena je u elektroničkom izdanju digitalne zbirke Zaprešića u nakladničkom nizu Zaprešički autori online. Svi koji žele zbirku mogu naći među digitalnim zbirkama knjižnica grada Zagreba. Moram priznati da sam danas kad je puštena u opticaj prvi put pogledao zbirku u digitalnom izdanju, općenito ne samo moju, i jako, jako je lijepo.
ovoga, pregledno, čak da pače možda i brže čovjek lista u odnosu na ovo. Znači, to mi se dopalo. Napravili smo taj posao, dakle, zajedno sa ljudima ovdje iz knjižnice. Pa ja mislim da smo jedno dva i pol mjeseca zadnja radili na tome. Ovoga, eto, sad je gotova za prezentaciju. Svjedoci smo napretka i diskografije, i slike, i novina. Gase se neki poznati časopisi, pa tako digitalna tehnologija preuzima i stvaralaštvo pjesnika. Ipak Drago Zubak smatra da spoj postoji, te da se emocija može naći i u digitalnom obliku pjesme. Ja mislim da tu nema neke razlike. Zašto? Zato što pjesnik danas većina i književnika i prozu i poeziju zapravo pišu na kompjuteru. Znači, nemate li, rijetko je situacija da ljudi pišu olovkom, pa na papirima, to je ovako romantično, to je u redu, ali moram reći iz iskustva da praktički to nije toliko moguće kao recimo ovdje ja u kompjuteru popravim, vratim se pa popravim, a onda tamo moram križati, trošiti puno papira, tako da mislim da je ta tehnologija doprinijela da čovjek može ovoga mijenjati svoje ovoga izjave recimo u pjesmi i tako dalje i to imponira. I samim time i sad ova zbirka, ako će dakle one u mogućnosti se napraviti nešto dodavati kad je u digitalnom obliku pod istim naslovom zbirke, može se nešto mijenjati, osvježiti kroz godinu, dvije, tri. Digitalna pjesma tako živi. To je živa knjiga, samo je u ovom obliku, ne. Tako da nije nikakav to problem za nekoga ako piše uopće. Postoje rijeke što ne prestaju teći, postoje maštanja o velikoj sreći. Postoji ptica u nebeskom letu, postoji žara sunca u svakom ljetu, postoji miris zarobljen u cvijetu, postoji život ljudi u ovome svijetu. Postoji ljubav što raste u duši, postoji dim koji plam vatre guši. Drago Zubak prije predstavljanja zbirke u knjižnici Ante Kovačića u Zaprešiću otkrio nam je tajnu o tome što ga je vuklo i ponukalo te što je bilo nadahnuće, ali i nit koja je povezala pjesme u cjelinu zbirke. Ja sam napisao negdje, znači, oko 100 pjesama i onda šta čovjek s time? Ovoga, jednu po jednu pjesmu nekome davat, pokazivat na uvid ili tako nešto, piše se zato da neko čita, jel? Prema tome onda dobite naprosto ideju da onda to složite u jednu zbirku, da je to na jednom mjestu. To vam je kao filatelist, on marke isto skuplja u zbirku bilo koji drugi materijal. Ako čovjek to bavi se s tim, to mu je hobi. To uglavnom se zbirke kao što je i galerija slika, kao što je, dakle to je čisto logično. Nakon ovoga pisanja nekog. Može se reći da su pjesme retrospektivne. Prevladavaju takozvane misalne pjesme. Naime, čovjek promišlja život, promišlja stvarnost, promišlja okolinu, promišlja postupke oko sebe i tako dalje. I ja sam jedan takav tip, da kažem, promatrača, pa onda to i zapisujem, neke najbitnije pojave i pojmove iz svakodnevnog života sa svojim promišljanjem pokušam sadržajno definirati. Znači, imamo, ja u mojoj zbirci recimo postoje pjesme na teme, recimo zove se nada, zove se sudbina, zove se ljubav, zove se prošlost, i takve recimo nekakve teme. I, znači, to su uglavnom misalne pjesme. Moram priznati da neki mi kažu da je moje pjesme teško naučiti na pamet. A to je iz tog razloga što je. A onda imam jedan manji dio gdje sam čisto napisao ovako neke, ja bih rekao, pjesmuljke koji su više ovako estetski, da se nađe u zbirci, da nisu sve ovako teške teme. Evo, to je ukratko vezano za sadržaj
i tih tema koje sam ja obrađivao. Tu je inspiracija i svakodnevni život. Kad pjesnik krene pisati, ponekad otkrije i nešto novo samom sebi što nije znao da zna, ima ili može osjećati. U Draginu slučaju, kaže, bolje reći da je to samo utvrđivanje znanja. U trenutku spoznaje, srce mi postaje sve punije zore, dobro je što se život mjeri kada izlazi, a ne kada zalazi sunce. Kulturno-umjetničko društvo Zgubidan vratilo se radu s onima koji su im najvažniji, djecom. Nakon peripetija s COVID-om, ponovno su počeli i nastupati, te se polako vraćaju na razinu prije pandemije. Počeli smo sad, bili s trećim mjesecom od nule. Znači, kak je bila korona, imali smo lijepu grupu, njih bilo nego 15-16 i mali tamburaši, imali smo stvarno, mogli smo svaka s njima ići. To je bila već ona grupa, znali su, mogli su svašta napraviti. Velim, kak je to bilo došlo s koronom, sve se to nije se njim događalo, nije se smjelo događati i djeca su jedna smo odustala ako se s njima ne radi. Krenuli smo od nule, sad imamo 12, evo već i 15 djece i sad smo napravili tu kao danas, nije to manifestacija. Htjeli smo djecu malo ovo koji sad odradila par ovih nastupa, da ih malo počastimo, da vidi da smo uz njih, da držimo do njih, da nije samo ono da su kao dojdi predi, da držimo do njih, pa budu i drugi došli. Posjetitelji su mogli vidjeti i zavidan fundus narodnih nošnji koji posjeduje kut Zgubidan, kad se uzme u obzir da 2016. nisu imali ni jednu. Mi smo tada prikupili 4 originalne nošnje samo na posudbu, na uvid. Gospođa Nerina Ekel, koja je kustosica u Miru etnografskog muzeja, ona je došla k meni doma i pregledala je te nošnje. Rekla je da su, i dala je preporuku za daljnju izradu. Znači, rekla je da te nošnje koje ona pregledala Matijegoričke spadaju, barem one 4 koje je vidjela, među najstarije nošnje koje se nalaze na ovom prstenu Brdovečkog Prigorja i Marije Gorice. U fundusu, recimo, ako se tiče Marijegoričkih nošnje, znači imamo 8 kompleta. A sada smo od Zagrebačke županije dobili za još jednu nošnju, što je nama izuzetno vrijedno, da svake godine uspijemo po jednu. Mi bi htjeli doći do nekakvog recimo 12 do 14 kompleta, kad se jedanput krene ta starija da zaživi, da imamo dovoljno nošnji, da imamo u čemu nastupati i da možemo predstavljati ne samo Marijegorički kraj, nego i županiju i gdje god kako već krenemo dalje. Bilo kroz nošnje, pjesmu, glumu ili nasljedstvo Ante Kovačića, kut Zgubidan poštuje svoju izvornu baštinu te ju prenošenjem na najmlađe želi sačuvati za buduća pokoljenja. Prošle godine humanitarnom aukcijom umjetnina Ivo Košir prikupljena su sredstva za obitelji Zaprešića bez roditeljske skrbi, koju čini jedan mladić star 20 godina te još 4 maloljetne osobe. I ove godine uz druženje i sunčano vrijeme povodom nadolazeće aukcije održana je redom 13. likovna kolonija Matija Skurijeni. 13 puta organiziramo susrete umjetnika koji će danas izraditi umjetnička djela koja ćemo na ove godine negdje u studenome na 18. humanitarnoj aukciji Ivo Košir nuditi na aukciji i vidjeti za koga ćemo prikupiti sredstva ove godine. Likovnoj koloniji priključili su se ljudi od svakuda. Bilo je tu i Goričana, i Križevčana, i Zagrepčana, i Samoboraca, pa i Varaždinaca. Ova kolonija ima tu jednu svoju tradiciju, 13. po redu, ljudi vole doći, atmosfera je opuštena, oni se tu oslobode, napravi jedna prekrasna umjetnička djela, a prije svega je to jedan povod za druženje. Druženje te skupine ljudi koji obilaze inače i odazivaju se na humanitarne aukcije i evo, Zaprešić je jedno poznata za njih destinacija i vole doći. Ovog puta kolonija je održana kod ribičkog doma sportsko-ribolovnog društva Šaran na jezeru na Zaprešićkom bageru. Umjetnici su tako za slikanje imali sve uvjete, od inspiracije do platna. Spojili smo sve elemente, zemlju, zrak, vodu, poslužilo nas je vrijeme, nešto malo vjetra da otpuše još ovih par oblaka i mislim da će to biti jedan dobra baza, jedan dobar temelj za jedno krasno umjetničko djelo. Preko 20 umjetnika se okupilo danas ovdje u Zaprešiću, na ovom prekrasnom jezeru Zajarki.
Očekujemo da će biti inspirirani ovim ljepotama, da će njihov umjetnički rad u 12. mjesecu na već tradicionalnoj humanitarnoj aukciji Ivo Košir biti interesantan potencijalnim kupcima, jer eto, naš klub Zaprešana je poznat nadaleko po svojoj humanitarnoj djelatnosti i ta aukcija slika u prosincu je uvijek negdje namijenjena prema preporuci Centra za socijalnu skrb onima koji su u potrebi. Svi članovi kluba Zaprešćana tako su još jedanput pokazali veliko srce. Vjerujem evo da će se svi okupljeni umjetnici iz cijele Hrvatske osjećati ugodno u našem gradu. Slike ćete moći vidjeti i kupiti na humanitarnoj aukciji krajem ove godine. Klub Zaprešćana nada se da će ona i ovog puta polučiti dobar rezultat za kraj sezone, prije božićnih blagdana kad je možda najljepše vrijeme da se komu pomogne. Programom i odazivom posjetitelja i sami su bili zadovoljni, a grad je tijekom dana Jelačića poslužilo i lijepo vrijeme.